U vijestima iz kulture donosimo: Mirko Boh, novi ravnatelj Zagrebačke filharmonije. Otvorena izložba slika i radova na papiru Duška Šibla. S njemačkog preveden novi roman Marice Bodružić. U Virovitičkom kazalištu proizveden muzikl u produkciji glazbene škole. Ko je za? Na sjednici Zagrebačke skupštine 39 vijećnika jednoglasno je odlučilo. Novi ravnatelj Zagrebačke filharmonije je Mirko Boh. Na taj natječaj javilo se troje kandidata, od kojih je jedan odmah povukao svoju kandidaturu. Nakon slavlja treba zasukati rukave. Jedan od prvih poteza je riješiti pitanje šefa dirigenta. Što zadnjih 5 godina od smrti pokojnog maestra Điđija Šutea nismo imali, orkestar to želi, glazbenici Zagrebačke filharmonije će izabrati novog šefa dirigenta. Jedan mladi dirigent, David Dantzmeier, izuzetno perspektivan, to je jedan od, evo, tako kažem, jedan od kandidata za budućnost. Upravo suradnja s jednim od najvećih dirigenata, Dimitrijem Kitajenkom, se nastavlja, a ovaj dosadašnji nadzornik orkestra između 2 sastanka s danskim i njemačkim glazbenicima zbraja i dugove filharmonije. Kad malo bolje pogledam situaciju unutra, ono će znati o čemu se radi, ali ja sam uvjeren da ćemo to riješiti. Mirko Boh, violist, inače profesor u glazbenoj školi Ferdo Livadić i Blagoje Bersa, bivši član gudačkog kvarteta Kadenca i HNK, 5-godišnjoj suradnji s filharmonijom sada dodaje i 4 godine mandata ravnatelja, i to jednog orkestra s bezbroj glazbenih doživljaja. Majstor poteza, linije i boje, slobodni umjetnik ili disciplinirani boem, kako sam sebe naziva, Duško Šibl, zagrebačku likovnu publiku u centru VBZ Fadil Hadžić iznenadio, ali ne samo novim, već i starim radovima s početka formiranja umjetničkog rukopisa, kako ga poznajemo od kraja 80-ih. Akrilici na platnu i crteži ugljenom i pastelom izloženi prvi put mogućno su usporedbe suptilnog crtača i gestualnog koloriste nakon 30 godina. To je za poklonike opusa Duška Šibla jedna vrlo dobra paralela, da se zapravo može naglasiti ta velika metjerska, pa zapravo ne samo zanatska, nego stilska promjena i dihotomija u njegovom opusu. Svojevrsni je to nastavak Šiblove prošlogodišnje dubrovačke retrospektive, a upravo rani radovi imaju ključno mjesto u njegovu opusu. Dogodilo se u roku 2-3 tjedna, nešto me skopalo, počne sve ovo raditi. I sad svaki put kad se vraćam, ja gledam kako se ja zapravo to interesantno uspio ono doba, kad uopće toga nisam bio svjestan. Zato možda je snaga tih rada u tome što su bili potpuno podsvjesni. Slika rodan aktu i gesti rukopisa utemeljenog na teorijskom znanju i iskustvenom umijeću s uzorima u helenizmu, ali i kubizmu ili fovizmu. Duško Šibl podcrtava kontinuum u svome umjetničkom stavu, vjernost klasičnoj slici, introspekciji i prvotnom simbolu, ljudskome tijelu, njegovoj metamorfozi i trajnoj erotičnosti. U Njemačkoj ona je cijenjena i nagrađivana književnica, eseistica, pjesnikinja, prozna autorica. Marica Bodružić naša je gore list, ali od djetinjstva živi u Njemačkoj, u Berlinu, na njemačkom i piše. Trenutno je u Hrvatskoj i njezin je novi roman preveden na hrvatski. Balada o zvjezdanom moru, prvi je dio trilogije, drugi je već objavljen na njemačkom, treći tek piše. Tema je u biti radikalnost sjećanja i ljubavna priča koja nije, recimo, romantična priča u klasičnom smislu. Dvoje ljudi, ona iz Dalmacije, on iz Sarajeva, traga za srećom noseći teret prošlosti. Odlaze i vraćaju se. U mom romanu taj svijet nije samo vanjski svijet, nego to je vraćanje onom unutarnjem životu koje, u biti, mi ne možemo dokazati, ali možemo ga ispričati. Marica Bodružić uvijek se vraća korijenima, važni su joj i nadahnjujući i za život i za književnost. Roman pokušava pokazati koliko se mi sjećamo kroz druge ljude, da ne postojimo sami, da ne možemo voljeti sami, da sve što je važno u životu ne možemo stvoriti sami. Ovaj je roman u stvari filozofsko razmišljanje o ljubavi, sjećanju i zaboravu. Njezine su rečenice jednostavne, a potresno duboke. Zapisali su to njemački književni kritičari. Na hrvatskim je čitateljima da to i sami otkriju.
Autorski projekt Virovitičke glazbene škole Jan Vlašimski, The Musical Mikeški Blues, svjetlo dana ugledao je na pozornici kazališta Virovitica. Prvi je to glazbeno-scenski projekt u nas, čiju produkciju potpisuje neka glazbena škola. Učenici i njihovi nastavnici, autori su glazbe i izvođači. Pokazuju svoju kreativnost kroz ono što su naučili. To znači da su oni jedan dio i mali skladatelji. Većinu orkestra čine učenici, jel, kojima se otvorila apsolutno jedna nova dimenzija u njihovom životu, u njihovom otkrivanju glazbe, sasvim jedan drugčiji pristup od onog koje nudi glazbena škola. Raditi na projektu je bilo jedno jako veliko i lijepo iskustvo. Učvrstila su se mnoga prijateljstva. Danas osjećam onako stvarno predivno. Motivi za originalnu glazbu i tekst dio su bogate kulturne i povijesne baštine Virovitičkog kraja. U slojevitu priču na pozornici donosi raznolik kolaž glazbenih vrsta, od klasičnih obrazaca do panka i repa. Samo je kazališno uobličenje zasluga vanjskih suradnika. Ovo je revolucionaran projekt, slobodno mogu reći, jer ovoga nikad do sad nije tako nešto bilo. Mislim, vjerojatno je zato što je to stvarno užasno zahtjevno, ali se meni čini da bi to nekako bilo prirodno, ne? Jer je glazba i teatar su neraskidivo povezani i ovoga, ako se može i ako ima prilike da se jedno sa drugim nadopuni i obogati, to je idealno. Svega toga ističu, u Virovitici ne bi bilo bez predanog rada učenika glazbene škole i razumijevanja njihovih roditelja.